S početkom nove akademske godine započele su i brojne studentske aktivnosti u Splitu. Ovog puta u četvrtak 26. listopada studenti su okupirali najpopularniju gradsku šetnicu Rivu, okupivši se na još jednom studentskom danu sporta i aktivizma. Okupili smo velik broj splitskih studenata. Osnovni cilj projekta je zapravo promocija svega onoga što će se tokom ove akademske, odnosno natjecateljske sezone, događati na nacionalnoj razini, a isto tako i na razini sveučilišta u Splitu po pitanju sporta i rekreacije. Kao što znate, sveučilišni sport u Hrvatskoj u ogromnoj ekspanziji i dosega je stvarno više od 20.000 natjecatelja u okviru Unisport Hrvatske. Organizatori manifestacije sveučilišta u Splitu te Splitski sveučilišni sportski savez zadovoljni su odazivom studenata. Održana su sportska natjecanja u uličnom nogometu, košarci, stolnom tenisu, skakanju u vrećama, potezanju konopa, graničaru, a tražio se i najfit student, dok su oni željni borbe znanjem imali svoj obračun na kvizu stranih jezika. Studenti su pokupili odličja, ali i brojne druge nagrade. Drago mi da se ovo održava svake godine jer potiče mlade da se bave sportom, što je bitno da se danas mladi bave sportom jer je sve veći sjedilački način života i to se treba podhitno promijeniti. Uvijek je lipo doći ovdje u ovakvu atmosferu da se sport malo više promovira u gradu, s obzirom da se uvijek ono oslanjamo na Split kao grad sportaša, vrhunskih sportaša koje je iznjedrilo, i osim profesionalne razine dobro imati ovako nekako, a moraš nekako malo više razbibrige tijekom dana. Pa ja se u slobodno vrijeme bavim nogometom, igram za ŽNK Dugopolje već 12 godina, znači ljubav mi je od nogometa od rođenja, sam malom, sa dječacima iz ulice sam uvijek igrala i tako, postvorila sam. Pa tako, ja isto, iako treniram rukomet, ali ljubav prema nogometu je možda čak malo veća i mislim ako se neko pronalazi u tome, onda samo treba ići naprijed. Od 1.11. ćemo imati svaki dan barem jednu besplatnu rekreativnu aktivnost za sve studente uz stručni nadzor. Krećemo sa uređenjem i adaptacijom, ali isto tako izgradnjom infrastrukture sportske na kojem će naši studenti moći vršiti svoju tjelovježbu. Manifestacija nije ponudila samo sportske aktivnosti. Svoje djelovanje su izložile i brojne studentske udruge aktivne na sveučilištu. Tako su okupljeni imali priliku izmjeriti tlak i šećer, naučiti osnove reanimacije, probati roniračku opremu ili možda sjesti u pravi bolid formule. Pa ovdje smo iz SKCSTA, to je Studentski katolički centar u Splitu, i htjeli smo se priključiti obilježavanju studentskog dana sporta i aktivizma zato što smatramo da je jako bitno biti da se mladi aktiviraju i uključe u različite studentske projekte i udruge, na takav način jačaju svoje profesionalne vještine koje ne mogu usvojiti na fakultetima, i zato su ovakve stvari jako bitne. Tu predstavljamo biti različite projekte od planinarskog križnog puta do EFATE 72 sata bez kompromisa kao najveće volonterske akcije u Hrvatskoj i različite projekte koji u biti promiču rad na duhu, duši i tijelu. Pa evo, mi na svome štandu nudimo sve, ajmo reći, neke proizvode koji su sa područja Herceg Bosne. Možete vidjeti, imamo domaći pršu, domaći sir, imamo neke kao neke, ajmo reći, motive sa našeg područja, imamo našu rakiju, vino i to, a to su neka obilježja Herceg Bosne, a naravno poveznica sporta i, znači, niko ne može igrati sporta koji je gladan, tako da mora se ovdje prvo najesti da bi išao tamo nastupati. Došli smo ovdje da pokažemo ljudima da i oni mogu biti svojevrsni doktori. U slučajevima kada ljudi prestanu disat, najbitnija je hitna reakcija i kada neki slučajni prolaznik može spasiti nekome život sa time što će znati primijeniti znanje koje će danas skupiti ovdje. Bilo je oko 30 ljudi za sada probat na luci, svima je malo nezgodno jer se mora kleknit, međutim, da je stvarna osoba, ja mislim da bi bilo puno više ljudi koji bi priskočili jer ljudi su dobra bića i pomoća svima. Splitski su studenti na ovaj način okupljenim građanima pokazali da redoviti studij nije jedino čime se bave. Rekreacija i volonterski rad polako postaju glavne sastavnice studentskog života, a rastom studentskog aktivizma raste i kvaliteta života, kako studenata, tako i zajednice u kojoj djeluju.